Korner kako ide. Koji je trik kod šutiranja trica? Znači kako biti najbolji u šutiranju trica? U biti nema tajne, samo su dvije stvari važne. Prvo, savladati pravilnu tehniku, dakle od izbačaja, šuta, pravilnog stava, follow through. I drugo, broj ponavljanja, tako da možete imati najbolju tehniku na svijetu i ne šutirati, učiti eventualno 2-3 na utakmici i utakmice ne. A opet s druge strane, sa brojem ponavljanja opet imaš tu neku neregularnost ako nemaš pravu tehniku. Dakle, samo te dvije stvari, jednostavno. Sad ne znam da mogu uhvatiti. Mogu. Budiš jednu bacu. Evo vidite broj ponavljanja. Koje ti bolje pozicije leže ove? Uvijek na lijevoj strani, kao pježdim, uvijek na lijevoj strani. Na lijevoj strani? Znači što prije u kontra da mogu hvatiti lijevu stranu, da su s lijeve strane sve pogađam, s desne baš ne znam zašto. Aha. Ne znam. Znam zbog čega, zbog ruke. Što ti je, kod da Joke Vranković dođe na onu stranu tamo, onda bi sigurno bio precizniji s desne strane. Zato što ja uvijek sa lijevom i onda uhvatim loptu i ne znam. Mi je puno lakše, a desnoj strani je sve teže važno. Da. Znači samo follow through i pogodu, tako? Čuj, kod trice u biti sve je važno. Dakle, ima 3 detalja. Od pravilnog lakta unutra da? do izbačaja tako je. Tijelom. Da. Ne možeš se dignuti ti odavde ako nemaš dobar izbačaj. Ako ti cijelo tijelo ne šutira. A koliko je ženska NBA trica? Na koliko metara? Ženska je kao college, na primjer kao... Znači 6.05 negdje. Tako je, ovako prilike tu negdje. A koliko je onda u ženskoj NCAA? Isto ili? Isto, ovako. Aha, znači nema razlike. A ovdje je ostalo toliko puno. Aha. Tako da ne znam, baš zanimljivo, te dvije stvari koje ste rekla, kad sam bila prije, stvarno sam imala puno veću preciznost od trica, mi je palo dosta i to sam analizirala kako mogu i to je... Čuj, da si muško i da piješ pivo, onda bi ti još više pala preciznost kad ti se ovaj dio stvori ovdje. Jer ne može skočit kužiš, onda nemaš izbačaj toliko. A lagano kad ti skočiš kužiš gore ko Vince Carter recimo nešto, onda je samo izbaciš i pratiš ono. Jedan od rijetkih tih igrača koji su very athletic, da ima dobru tehniku, ali ima iznimaka, ima kako bi... Stvarno... Koji recimo igrač je tebi? Dobro, ne mora biti NBA igrač, može biti igračica u ženskoj NBA. Na svijetu Steve Nash. Aha, kod izbačaja. Aha. Zato što ne samo što je najpametniji i što ima sve segmente tehnike, nego što je maksimalno iskoristio ono što ima. Nije on loš u fizičkim predispozicijama, ali ipak mali, brz je, ali među njima se ta brzina izgubi. Međutim, kako on koristi, kako on reagira, kako razmišlja sekundu, to... Da, kako to objašnjavaš da je on MVP u lige? Zato što... Je li to mindset u glavi ili... Ja mislim da je kombinacija stvari. Ima jedna zanimljiva priča o njemu kad je prije bio, nije bio tako fizički, sad je baš onako kat i niti toliko koncentriran i onda on je ovako više malo bojem, pa je putovao ovamo tamo i upoznao jednu curu s kojom se sad oženio i ona je baš za fizički ga super pripremila. To je za nutrition i ono sve mu je promijenila.